Čak i kad se čini teško, sve je u životu lakše uz pomoć dobrih prijatelja. Sjajno je kad uza sebe imaš nekoga tko će te pogurati u pravom smjeru. Bitno je imati ljude s kojima dijeliš radost života i na koje se uvijek možeš osloniti. ZABA je tu za vas sa svojom proljetnom akcijom stambenih i gotovinskih kredita. Iskoristite snižene kamatne stope do 19. travnja.